Ti dakle možeš da voziš ovo, pošto se ovo vozi sa B kategorijom. I poštovani dragi gledaoci, danas vozimo MP3 400ie. Što da kažem, ovo nije na karburator, čim je IE. Pitano je Piaggio MP3 ili ti, da kažemo teški tricikl. U pitanju je teški tricikl kategorija koja spada u B kategoriju, tako da možete da vozite sa dozvolom za kola i motor, skuter, kako da ga nazovem. Možete da vozite sa dozvolom za auto. Nina i ja sad treba to da odvezemo, ovo je od drugara, sve da se provozamo, malo uzeli i da odvezemo na tehnički, pošto samim tim mi je dao da probam i da mu odvezem na tehnički. Poseban tehnički pregled je za te teške tricikle, zato što ima neko merenje kočenja i svega toga i jako je teško naći da otključavanje vešanja. Ovo je ručna. Jako je teško naći gdje možete da uradite tehnički pregled za ovo, ali pošto ja već dugo godina registrujem svoja vozila u Centru za tehničke preglede DON, oni imaju i poligon koji je poseban po zakonu za ova vozila ili za teške tricikle, što je jedna stvar koja je retka i jako je teško naći tehničke koji imaju to, odnosno malo je mesta koji imaju tehnički za tricikle, kvadove i traktore, pošto to valjda nešto slično, sličan poligon i tako dalje. Dobro, nije ovo traktor. Generalno je posebno i vidjet ćete posle, baš ću sa njima da pitam čoveka koji radi tehnički šta je to što treba, šta je to što zapravo razlikuje taj tehnički od tehničkog koji je za klasične. Ujebote život, će da nas pobiju golubovi. Šta je to što se razlikuje na tom tehničkom pregledu, šta je to što drugačije i šta uključujete tehnički pregled, to me zanima zaista i to hoću da to snimamo. Mislim, to je ukratko razgovor, nećemo se nešto poligon, jer verovatno da bi ljudi mogli da snime poligon, to mora bude van radnog vremena i onda ja ne mogu, jer sad je to previše vremena, ujedno treba da im ostavim ovaj skuter da odrade tehnički na njemu. Zanimljivo je, zaista nije pretjerano veliki, očekivao sam da je veći, zaista do sada nisam vozio MP3, znam brdo ljudi koji su kupili zato što je to kako da vozite motor bez A kategorije, zapravo može da se i nazove ovaj video. Zanimljivo jer ne morate da idete posebno da položite za, da dobijete dodatnu dozvolu, da plaćate dodatno, odnosno dodatno polaganje da plaćate i tako dalje, a možete da kažem provučete kroz gradske gužve i saobraćaj mnogo lakše, jer ipak je to skuter ili ti. Nisu mi jasni ovi ljudi, ona krene i ona se još kao ljuti što ja njoj sviram što je nam prekršaju. Da li je previše široko vozilo, da li može, verovali ili ne, uopšte mi ne deluje široko, ništa šire nego neki klasični skuter. Jednostavno, samo je čudno možda na početku to što imate dva točka napred i to je jednostavno jedina razlika što ga čini drugačijom od klasičnog skutera, motora zapravo, da se zove tricikl, eno ga još jedan tamo i ništa drugo. Au, brate, kako je mogao da opali ovaj auto. Pošto ujedno moram otići za papire za moj novi motor, odnosno za tablicu i saobraćajnu, pošto kažem oni mi to sve rade i nekako su i najbrži i nekako su mi onako pouzdaniji, do sad sa njima nikakav problem nisam imao, stvarno su ljudi fenomenalni i kola i motore radim tamo. Ajde da prokomentarišemo malo ovaj MP3, to je ono što verujem da interesuje i vas, pošto to je interesuje mene zašto sam i uzeo da snimam ovaj video, kako čudno izgledamo sa ova dva točka. Da li je teško voziti motor koji ima tri točke ili ti ne, brate, ništa nije teže, da li je nešto lakše, možda jeste lakše za ovi ljudi koji možda imaju strah od dva točka, koji misle da nemaju dovoljno balansa. Meni je to isto, ali ja opet pričam, ja sam neko ko dugo godina vozi dva točka, a ovo ostalo mi je sve isto. Možda je malo u krivinama meni lično čudnije i sve ostalo je praktično isto. Da li je motor udoban? Poprilično jeste. Dosta mesta za mene i za Ninu. Jako udobno sedište, bukvalno imam osjećaj da sam seo u fotelju na kožnu garnituru. Jedna možda prednost, da li je dobar za provlačenje? Naravno da jeste, što eto, koja bi bila poenta da nije, ne znam da bi imao poentu da nije kao motor, odnosno da je široko, ne znam koliko i da ne možete ništa s njim da radite, mislim tu ne bi bilo nikakve poente. Tako, tako, 50 evra što si mi čuknula kacigu. Samo se ti zezaj, brat moj. Ču se prekrstim ovde. Idemo na Virine vode, tamo im je glavni centar i tamo im je poligon za ove tricikle, teške tricikle. Tamo im je i poligon za teške tricikle. Tako da, eto, možda sam vam pomogao i da nađete mesto gde radite tehnički pregled za tricikl, kvad, kao što sam rekao, traktor. Pošto se ja razumeo da rade sve to, što je tu dobra stvar, naravno. Sad ne znam ako imate traktor, okej, ali... Da li ima dovoljno snage? Pa ljudi, skuter vam je da se prevezete od tačke A do tačke B po gradu, da završite posao i ima dovoljno snage za tako nešto. Ovo je 400 kubika. Nije mi prvi put da vozim tricikl, ali sam vozio motocikl sa 3 točka ili ti Yamahu Niken. Zašto je to motocikl, a nije tricikl? Zato što je to rastojanje između ta 2 točka drugačije, to jest veće nego što je ovde. Uglavnom ima i to rastojanje koje je zadovoljavao. Ovaj, na primjer, Yamaha TriCity i ne znam, ima još dosta tih. Ja ih se zovem MP3, ima još sve i dosta tih ovih tricikala. I eto, zanimljivo je. Što se tiče tih nekih stvari, da li je vruće, pa isto je kao na svakom drugom motoru. Isto je kao na svakom drugom... Jel ti udobno iza? A, ekstra ti? Pa da, banjica. Ima i naslon. Ima i naslon iza, pa da. Ovo je zapravo za Ninu ekstra, zato što Nina može da vozi ovo sa B kategorijom. I ništa, mi ćemo da pozajmljujemo ovaj MP3 za tebe. Da se vozimo ti i ja zajedno. Gledaj ga, čovjek ko fapom da skreće, brate. Ajde, ja bolje. Pa ti samo mnogo sporo skrećeš. Ne uvek, ne lažem. Uvek? Ne lažem. Nije bilo uvek. Znaš što mi možda smeta zapravo? Ona vetruština od vetrobrana kad ide brže. Što mi direkt udara? Pa tebi ne, meni da. Zašto si ti na većoj poziciji? Ja ovdje da se sad stanem, neće mi smeta ako se ispravim kao krastavac. Ništa, kao krastava ću da vozim sada, kao da su mi stavili dasku na leđa, ovako. Kad bi neko gledao s njih strane. Alo bre, 50 evra, opet si mi čuknula na kacigu bre. Opet mi čuknuš kacigu. Ti mene čuknula i zatvorio mi viziju. Sram te. Sram te bilo bre. Ko ti rekao da mi zatvaraš viziju? Najgora stvar koju možete raditi da idete s desne strane kolima. Tu vas niko ne očekuje. Pa realno, ko gleda desni retrovizor ovako, u ovoj ulici, na primjer, niko. Evo da vidite da može se provući, idemo polagano. Sve se više skutera vozi u gradu. I sve više zapravo motora kad pogledaš, zato što su sve veće vrućine, sve veće gužve. Šta si rekla? Aha. Ono prikon za ličko i ti da ličko sladoled. Ti da pitaš koji je sladoled? Da. Nije ti odgovorio, nije te čuo. Nije me čuo. Da se razrela, možda bi te čuo. Gospodine! This is very wrong. Može biti po sredini puta. Što? Po sredini bare. Što? Da nije možda isprskala bara? Ja te... Kako? Pa, čisto da vam kažem, Nina je naučila u autoškoli ono što vas najgluplje pravilno mogu da nauče, da vozite skroz uz desno. Sve vreme smarao, sad ćeš uz levo, mrš uz desno. Sve vreme mene on to smarao, ja sam navikla sada idem uz desno. Okej, postoje putevi gde treba ideš uz desno i to je normalno. Ne možeš da ideš svuda, ne možeš da ideš s one najveće rupe Ljudi, amortizeri su mi stradali. Ja ne znam da ću proći tehnički pregled posle tvoje vožnje. Posle tvoje vožnje tehnički ću da padnem. Da, ba. Obilazila sam ja rupe. Je. Nina, ti si obilazila rupe, ako si obilazila rupe, ja onda ne znam šta znači pogađanje rupa. Šta ti pričaju u autoškolu? Aaa. I što ovo ide samo, nema balansa ništa da održavaš. Dobar skuter. Ipak mi se sviđa sad ovo. Sviraj mu i da prođemo. Sve samo uživancija je, dobra je ova stvačica. Možda je, ono, ja ne znam, ja bih volao da imam kolekciju motora, ali jednog dana bih volao možda da imam i MP3. Šta radiš me tu? Da mi se nisam položio, aha? Gledam, rekao, šta radi ovo, šta si bacila u krivinu da nagneš, da mi kontriraš malo. Nego da dođem da se posjetiš. Aha, da me posjetiš. Jao, evo nas stižemo u Don. Viline vode, skrenemo lepo lijevo ovdje, levo ovdje i još malo smo u Donu. Dobra stavčica, evo čekaj nas. To je bilo to, stigli smo u Don, sad ćemo da gostimo na tehnički pregled ovdje. Ostavili smo skuter da se odradi tehnički i idemo da završimo neke naše obaveze i eto. Sada znate generalno dve stvari, motor koji možete da vozite sa B kategorijom i možete da gdje možete da radite tehnički pregled, pošto na bukvalno 2 mjesta u gradu može se radi. Eto, ako vam se video klip, kliknite na like, šerujte ga, subscribeujte se na moj kanal ako već niste. U toku je giveaway, ako već niste vidjeli, bacite pogled, ima klip o tome. Bacite komentar kako se vama čini MP3, da li je to dobra stvar, da bi to bio dobar potez i šta razmišljate vi, šta vi mislite o generalnom tom motoru. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a to je bilo to. Stay strong! Time to shine just like a diamond, yeah. But life is rough and I ain't with that funny stuff. I use it all as motivation, but it's hard to have the patience, Watching time fly by, might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to.